A tema dnevnika ujedno je i najaktualnija tema među Sarajlijama. Magla se jednostavno ne predaje. Sarajevski aerodrom i danas je zatvoren. Kruži šala, vidljivost je smanjena do te mjere da ćete na ulici teško prepoznati i onog najrođenijeg. Ima li nade u bolje dane? Idemo saznati od naše Emine. Emina, ima li naznaka da bi se uskoro moglo bar malo lakše disati i bolje vidjeti, naravno? Pa Nikolina, situacija za sada zaista nije dobra. Ono što zateknete kada izađete van više nalikuje sceni iz nekog horor filma. Žuti meteoalarm i danas je na snazi u kantonu Sarajevo, što znači da koncentracija magle i smoga i dalje zaista izuzetno visoka. Koncentracija čestica izmjerena danas u 12 sati iznosila je 400 mikrograma, a prihvatljiva je ne više od 25. Istražili smo naravno koji su to glavni uzroci ovakve situacije u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, ali i šta uraditi dugoročno kako bi se ova situacija popravila. Prilog pripremila i istražila kolegica Ajla Ali Hođić. Gusta magla pomješana sa smogom i danas je prisutna u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Iako u nešto nižim koncentracijama nego jučer, vrijeme je i dalje potencijalno opasno po stanovništvo. Na snazi je žuti meteoalarm. Malo izgleda imamo sreće, što će u srijedu već doći prodor vremena i u četvrtak će biti neke padavine, tako da ćemo ovo očistiti. Međutim, to dugoročno ne rješava problem. Kako bi govorili o rješenjima, moramo najprije znati koji su to glavni zagađivači u kantonu Sarajevo. Automobili. Imamo loš javni prevoz, s jedne strane imamo tehnički neispravna i vozila prosjeka 16 godina, barem kad se tiče ovih malih vozila, da ne kažem da su autobusi i teretna vozila imaju prosjek starosti i do 30 godina. Dakle, sve su to neki problem, nedostatak adekvatnih saobraćajnica, parkinga. Velika koncentracija teretnih vozila u centru grada, Carinski terminal Halilovići. To jeste jedna praksa koja je zaista nevjerovatna, a to je da u tom smislu prometna inspekcija bi mogla da djeluje i da se to spriječi. To je pojava koju treba u svakom slučaju što prije eliminisati i urediti na jedan adekvatniji način. Zagrijavanje prostora, prelazak sa korištenja plina na druge energente. Mi u kantonu Sarajevo putem inspekcije kontrolišemo legalne distributere, ali tu je puno nelegalnog korištenja, pogotovo ugljeva Breza, Kakanj, Zenica, Miljevina. To su sve loši ugljevi koji se praktično ne bi ni smjeli koristiti u kantonu Sarajevo. Nažalost, imamo pojavu spaljivanja otpada, što je apsolutno kažnjivo, jer te emisije od spaljivanja otpada su takvog karaktera da direktno ugrožavaju zdravlje. Zbog alarmantne situacije Ministarstvo prostornog uređenja donijelo i niz interventnih mjera, poput ugradnje katalizatora u automobile, koji su naišle na neodobravanje. Dosta toga, tvrde stručnjaci, mogu uraditi i sami građani. Uzmite svog komšiju, povedite ga na posao, vi ste 50% smanjili emisiju, ne treba vam par nepar. Neće vam trebati par nepar. Malo se zatvorite u jednu sobu, smanjite grijanje, smanjite loženje uglja. Jednostavno ne koriste automobil ako vam baš urgentno ne treba. Sve su ovo načini i tvrde stručnjaci da se uz mjere koje predlaže ministarstvo sanirate u perspektivi dugoročno riješi problem zagađenja. Ukoliko počnemo već sutra, u januaru i februaru, koji bi također mogli biti kritični, lakše ćemo disati. U nastavku razgovaramo sa ministrom prostornog uređenja i zaštite okoliša, gospodinom Zlatkom Petrovićem. Dobar večer. Dobar večer. Imaju li efekta kratkoročne mjere koje je donijela vlada? Mislim da imaju. I ne mogu da kažem skroz dobre vijesti, ali neovisno od vašeg uvodnog izlaganja vezano za horor sjenu. Horor sjena jeste vezano zbog magle. Znači, to je prirodni fenomen koji je imanentan Sarajevu i nije nepoznat u Sarajevu. Ali kada je u pitanju zagađenja, situacija danas ipak? Da, danas je situacija bolja ipak i to ja mogu da kažem. Znači, izuzetno mi je drago da je mnogo bolja situacija na Ilidži, gdje su koncentracije sumpor-dioksida spale ispod tolerantnih, znači na 190. Također plutajuće čestice su nešto uvećane, znači 3 puta su uvećane, ali su ranije bile i 7 i 8 puta uvećane. Koncentracija koja je još uvijek zabrinjavajuća jeste plutajućih čestica i to na lokalitetu Alipašine ulice, ali je i to element što se mjerenje vrši uz samu ulicu, gdje je logično najveća koncentracija zagađenja otoka i Alipašino polje. Vrijednosti na otoci su prije sat vremena bili 420 mikrograma po metru kubnom. To su vrijednosti koje su uvećane i direktno su uzrokovane saobraćajem, odnosno korištenjem neadekvatnih materijala za zagrijavanje. A evo koje su to dugoročne mjere koje treba poduzeti i koje treba načiniti kada je u pitanju evo situacija koju trenutno imamo? Dugoročne mjere se prevashodno odnose na motorna vozila i treba krajnje uozbiljiti situaciju vezano za tehničke preglede, znači da se na ulicama nađu tehnički ispravna vozila. Apsolutno ne mislim na tip i vrstu vozila, nego ona moraju biti tehnički ispravna što se tiče kontrole izduvnih gasova u njima. To nažalost sada nije slučaj. Mislim da je to segment za koji je odgovorno prije svega federalno ministarstvo, odnosno federalni nivo vlasti, i mi smo već uputili nekoliko navrata pismo gdje tražimo krajnje uzbiljavanje situacije u tom segmentu. Drugi segment su individualna ložišta vezano za vrstu goriva koje se upotrebljava. Mi imamo odluku kantonalnu koja propisuje tačno vrste goriva koje se mogu koristiti, uglja i drva. Treba također raditi maksimalno na stimulaciji upotrebe prirodnog gasa, što podrazumijeva i adekvatnu cijenu, znači moguće je subvencioniranje od strane kantona, odnosno države, gdje bi ljudi bili stimulisani da na jedan ekološki prihvatljiv način i zagrijavaju svoje domove. A ono što je veoma bitno, nastavak aktivnosti vezano za kontrolu mogućih velikih zagađivača, pošto imamo već uspostavljen katastar zagađivača u kantonu Sarajevo, i to je jedna od mjera koju smo već preduzeli i gdje smo kod tih zagađivača smanjili emisiju štetnih gasova u atmosferu, što je sigurno uzrokovalo i poboljšanje u ovoj oblasti. Znači, stanje apsolutno nije, ne mogu da kažem da je dobro, ali je neovisno od vizuelnog utiska, stanje je mnogo bolje nego prije 2 ili 3 dana. A gospodine Petroviću, hvala vam najljepša što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala i vama. Dakle, ono što mi možemo reći za kraj jeste da se nadamo da ćemo uskoro u Sarajevu ponovo prodisati, evo da ćemo se osloboditi ove magle. Dakle, nadamo se kiši ili snijegu. Nikolina iz maglovitog Sarajeva, od mene za večeras toliko.